Nastavljamo ovoj temi, ali i drugim temama iz političkog života u Hrvatskoj. Naš gost je šef SDP-a Peđa Grbin. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav vama i cijenjenim gledateljicama i gledateljima. Danas premijer kaže da ga već 8 godina oporba proziva da ima briselske ambicije. Mislim, ova priča se ponovno aktualizirala nakon ove iznenadne ostavke predsjednika Europskog vijeća koji se želi kandidirati za Europski parlament, pa se tu gledalo hoće li gospođa Pejčinović-Burić biti zainteresirana za još jedan mandat. Znate kako se gleda po nekakvom i nacionalnom ključu koliko su te neke važne europske funkcije podijeljene. Činjenica da se ona recimo nije kandidirala, odnosno želi još jedan mandat, ponovno se zavrtjela ta priča da zapravo aktualni premijer Hrvatske želi u Bruxelles. Nek dođe i kaže otvoreno ne, nemam ambicija za obnašanje dužnosti na razini Europske unije, što on danas nije bio u stanju reći na ovaj način kao što sam ja sada vama to izgovorio, i ta priča bi bila stavljena ad acta. Dok god on nije sposoban na to pitanje odgovoriti na ovako jednostavan, razumljiv način, ona će egzistirati i dalje. Dobro, predsjednik države danas kaže da je zbog te vlastite osobne ambicije premijera su u podređenosti svi ostali izborni procesi, prije svega datum izbora parlamentarnih koji još ne znamo kada će biti, osim ove nekog načelnog vrlo rastezljivog termina od drugog i trećeg tromjesečja, što je praktički 6 mjeseci. To je sigurno točno. Dakle, to je evidentno, to se vidi, to se ne može prikriti da on apsolutno, ne čak niti prema svojoj stranci, nego isključivo jedino prema sebi i svojoj osobnoj ambiciji podešava datum izbora. Ali nije to jedina stvar koja se tome podešava. Primjerice, politika, proračunska politika, način na koji se pristupalo proračunskom deficitu je bio puno više usmjeren prema tome da se dodvori briselskim birokratima, da daju još jednu kvačicu zelenu pored Hrvatska nešto ispunila, nego da se ta politika, financijska politika Hrvatske vodi u interesu hrvatskih građana. I upravo neke stvari koje su se radile zadnjih godina su se mogle puno bolje napraviti kada je proračun u pitanju, u korist hrvatskih građana, u korist gospodarskog razvoja Hrvatske, a ne u korist toga da se ti nekome gore dodvoriš. Dakle, to je kod Plenkovića evidentno i zato kažem, nek jasno izgovori, ne, nemam nikakvih ambicija obnašati dužnost na razini Europske unije i ta priča će se zatvoriti. Ha, vidit ćemo što će biti, međutim, vaša nekakva procjena tog nekakvog datuma, neki vaše kolege iz oporbe otvoreno misle i nabacujete neke datume koji bi... Ja to ne činim, niti imam namjeru davati takvu procjenu, nemam niti kristalnu kuglu, niti ću sada ovdje gatati u dlanu. Dakle, dobro, nije kristalna kugla, ali može se po nekim potezima, najavama, ovako, tajmingu, kada neke stvari stižu u Hrvatsku, pa primjerice ovi borbeni zrakoplovi. Legalno je da vlada kalkulira. To je zakonito. Ali niti je moralno, niti je pošteno. Ono što ću reći je da se u Hrvatskoj do sada nije na ovaj način poigravalo sa datumom izbora. Nitko to nikada nije činio u zadnjih 20 godina. 90-ih se to radilo. Nakon toga, od kada smo promijenili početkom 2000-ih ustav, prešli u sustav parlamentarne demokracije, nitko se na ovakav način kao što to čini Plenković nije poigravao sa datumom izbora. Zato jedino što ću po tom pitanju reći je, kaži kada planiraš raspustiti Sabor. Točka. U protivnom, sve ove teze koje smo rekli na tvoj račun da kalkuliraš, da se s time igraš, da si sve podredio samo sebi, su točne. Ali na što vi u SDP-u računate? Vjerojatno imate već naravno neki hodogram i za kampanju. Slijedi nam nekoliko izbornih ciklusa, vidjet ćemo hoće li biti parlamentarni prije europskih, ali u svakom slučaju imamo onda i pred kraj godine vjerojatno i predsjedničke izbore. Dakle, na što vi računate u SDP-u? Kojem se nekom datumu vi ste se približili kako biste mogli... Koji datum bude, mi smo za njega spremni, razradili smo nekoliko scenarija. Ovisno o tome koji se bude dogodio, taj ćemo plan izvući iz ladice i primijeniti. Dakle, kad god bude, da li će to biti početak travnja ili sredina rujna, mi smo i za jednu, i za drugu, i za treću, i četvrtu i sve ostale varijante koje sam slušao zadnjih nekoliko tjedana spremni. Neću reći da nam je svejedno, svima bi naravno bilo lakše da znamo koju ćemo od njih primijeniti, ali kako bude, bit će.
ono što ćemo govoriti i jasno poručivati, način na koji Plenković vlada je nedemokratski. Vidi se to i u odnosu prema medijima, vidi se to u kalkuliranju sa datumom izbora, vidi se u njegovim medijskim istupima, vidi se u konačnici i u nervozi i u strahu kojeg pokazuje. O tome ćemo govoriti. A izbori kada budu, bit će. A da nije fair prema građanima Republike Hrvatske prije svega, nije. Mislite da ljudima jako sad bitno i važno kada će biti ti izbori? No, mislim da je dobrom dijelu hrvatskih građana bitno koliko će morati trpiti HDZ na vlasti i kada će doći ta promjena. Dobro, s druge strane kažete da ste spremni. Što je sa listama, dogovorima oko toga tko će biti glavni ljudi na tim listama? Koliko ima istine u ovim medijskim napisima da europarlamentarci, gospođa Borzan i gospodin Picula ne žele biti zečevi? Evo jedna mala ekskluziva apropo lista SDP-a. Predsjedništvo je na jučerašnjoj sjednici donijelo odluku o otvaranju kandidacijskog postupka. On počinje u ponedjeljak. Sljedeća dva mjeseca naše će lokalne, gradske, općinske i županijske organizacije imati priliku istaknuti kandidate za liste za Hrvatski sabor i Europski parlament, nakon čega će uslijediti formiranje tih lista i njihovo usvajanje na glavnom odboru. Dakle, kandidacijski postupak se otvara u ponedjeljak, tako da bilo koja priča oko toga da su liste složene, da je ovaj odbio ili onaj prihvatio, su netočne. Ili ako su možda točne, ja o njima ne znam ništa, što je dosta neobično s obzirom da sam ja taj koji će listu u konačnici predložiti. Hoćete reći da vi sa gospođom Borzan i gospodinom Piculom o tome uopće niste razgovarali? Hoću reći da u ovom trenutku niti jedna lista, niti za jednu izbornu jedinicu za Hrvatski sabor, niti za Europski parlament još nije definirana. A to nije odgovor na moje pitanje. Da li ste to je jedini vi... odgovor, jedini ne, odgovor koji vam, razgovarali jedini odgovor koji vam ja mogu dati u ovom trenutku. Jer da se za samo jednu osobu sa sigurnošću zna da će biti kandidat, a ni to nije 100% sigurno, a to sam ja. Sve ostalo što je napisano su špekulacije. I toliko je bilo tih sa anonimnim izvorima da bih mogao provesti dane i dane samo demantirajući i govoreći da su to gluposti, pa sam odlučio da se na takve stvari ne obazirem. Neka izađu oni koji su o tome pisali sa izvorom, sa imenom i prezimenom koji je to rekao. Sad radite i onda ćemo pritisak o tome... na medije, pa ne radim novinar pritisak ne mora na medije. Ne mora, otkriti izvor informacija. Ne mora, ali ja vam govorim, dok ne bude izvora, ja to komentirati neću. Znam da smo se i Boris Lalovac, kada se njega spominjalo, i Biljana, kada se nju sad konkretno spominje, kad smo razgovarali o tome, da smo se smijali tim člancima. Znači, ipak ste razgovarali o toj temi? Dobro, ili da preformuliram pitanje, biste li vi željeli da njih dvoje između objavljeni, osnovu? Nakon što su ti članci objavljeni, naravno da sam razgovarao s kolegama i smijali smo im se. Što se tiče lista, one tek trebaju biti definirane i bit će definirane tako da na njima budu zastupljeni prije svega naši najjači ljudi i za Europski parlament i za Hrvatski sabor. Nakon toga ljudi koji predstavljaju kraj iz kojeg žive, poštivanje onih stvari na koje smo obvezani našim statutom, a to je ravnomjerna zastupljenost spolova, ravnomjerna zastupljenost i ljudi po životnoj dobi i tako dalje. I to će biti najjače liste koje će bilo koja stranka u Hrvatskoj ponuditi. Dobro, pitat ću vas onda načelno bez imena. Jasno mi je, ali je li po vama prevara birača da osobe koje žele nastaviti svoju europsku karijeru u parlamentu budu na listama za parlament u Hrvatskoj? To je pitanje na koje ću vam odgovoriti ovisi. Ovisi. Da li ovisi upravo o tome što ste rekli. Da li planiraju isključivo i pod svim uvjetima nastaviti karijeru samo u Briselu ili su otvoreni za neke opcije političke karijere u Hrvatskoj. Ako jesu, onda nikakav problem nije da budu i na listama za Hrvatski sabor. Ako su i na listi za Europski parlament, to hoćete? Tako je. Pa kao što imamo često situaciju da netko bude kandidat i za gradsku skupštinu i za županijsku skupštinu, pardon, za gradsko vijeće i županijsku skupštinu, pa se to ne problematizira. Ili je neko kandidat za gradonačelnika i za gradsko vijeće, pa se to ne problematizira. Dakle, jedno je biti kandidat, a drugo je, nakon što izbori prođu, obnašati određenu dužnost. S druge strane, kada je riječ o predsjedničkom kandidatu, vi zapravo tu onda ne biste trebali imati nekakve glavobolje, jer je vaš kandidat kojeg ćete poduprijeti u drugom mandatu ako se on odluči. Inače, Zoran Milanović ne voli to pitanje. Danas isto rekao da ne želi odgovoriti na to pitanje za drugi mandat. Što bi tu bilo sporno? A proziva HDZ da ne želi datum izbora reći. On se ne želi izjasniti o svojim ambicijama. Dakle, možda on tu odluku nije donio.
Ja to ne moguće, znam. Moguće ja ne znam se... je li udonio. Evo, na primjer, ja ne znam. Mene bi iskreno začudilo. Vi mene pitate hoćemo li ga podržati, a ja ne znam hoće li se on uopće kandidirati. Dobro, ako se kandidira. Ali zanimljivo je, to isto mi je fora. Svaki put kad dođem kod vas to me pitate i ne znam zašto očekujete da će odgovor biti drugačiji. Ali ću ga ponoviti kao što sam ga ponovio svaki put do sada. On se nije kandidirao. Odluku o tome hoćemo li ga podržati ili nećemo donijet ćemo nakon što se on kandidira. Ovisit će prije svega o tome hoće li se kandidirati i hoće li tražiti podrške političkih stranaka ili neće. A ja u ovom trenutku, bez obzira i na neke njegove stavove oko ovog ili onog, pozitivnije ili manje pozitivne, ne vidim zašto ga ne bi podržali. Dobro, to smo razjasnili. Danas je također Plenković, premijer, jako zamjerio predsjedniku države što se bavi seksualnom orijentacijom jednog ministra u vladi. S pravom. S pravom. Apsolutno s pravom. Ja se sjećam riječi jednog hrvatskog političara koji je govorio da u modernoj Hrvatskoj obitelj ne bi trebala biti predmet interesa, da svatko od nas u Hrvatskoj, bio građanin, bio političar, ima pravo bilo kome ko se toga maši reći prste dalje od moje obitelji. Znate o kom političaru govorim? O Zoranu Milanoviću. To su bile njegove riječi u kampanji 2016. godine. I mislim da se onoga što je tada govorio kao kandidat za predsjednika vlade, treba držati i sada kada obnaša dužnost predsjednika republike. To što je danas napravio nije u redu. Točka. Samo nije u redu ili je skandalozno? Ne, nije u redu. Nije ali, u redu. Mislim, to je predsjednik države. Nije u redu. To nije primjereno. To se ne radi. S druge strane, vidjeli smo također jučer na vladi, bile su izmjene kaznenog zakona. Puno se govorilo u javnosti o tom, o ovom dijelu koji se odnosi na curenje, odnosno kažnjavanje curenja informacija iz istrage. Vi ste već najavili da ćete Ustavni sud tražiti zakonitost dakle, tog ovako, dijela. Zakon ide u prvo čitanje. Mi ćemo jasno izraziti naš stav da tome u zakonu nema mjesta. Oko toga nema nikakve dvojbe. Hrvatsko novinarsko društvo je danas vrlo argumentirano obrazložilo zašto je to jedan od najvećih napada na novinarstvo i slobodu govora u Hrvatskoj u zadnjih 30 godina, a znamo da živimo u zemlji u kojoj su se novinari prisluškivali. Tako da kad se izrekne takva tvrdnja od strane vaših kolega, onda je to nešto što itekako treba uzeti u obzir i zabrinuti se što se događa u Hrvatskoj. Ukazat ćemo zašto je ovo izvan pameti. Ako to završi u zakonu koji će biti usvojen u konačnom tekstu zakona i ako to stupi na snagu, da, mi moramo ići na Ustavni sud. A onda nakon izbora taj zakon promijeniti. Dobro, kako ćete obrazložiti tu svoju tužbu, odnosno ocjenu ustavnosti? Vrlo jasno. Ovime se narušava sloboda govora, a sada mogu ući u neke detalje ako pitamo baš... Zato što ste i pravnik, želite, dosta je važno pitanje. Dakle, premijer je jučer rekao i čini mi se i danas ponovio, dakle, u zakonu su upravo novinari izričito spomenuti kao ona skupina na koju se taj članak zakona neće odnositi. Kako ćete vi dobiti informaciju ako osoba koja bi vam trebala dati takvu informaciju i ako je ta informacija izuzetno bitna da ju javnost sazna, vama ne smije biti dostupna jer ta osoba riskira zatvorsku kaznu. A mene dakle, zanima kako se... Ja vas, sad vas pitam kako ćete vi moći raditi svoj posao. To je problematično. A sljedeći korak koji ću vam postaviti kao pitanje, zamislite okrivljenik ste u kaznenom postupku i evidentno se krše vaša prava u tom kaznenom postupku, a vama ako o tome govorite i o načinu kako to govorite, primjerice ako glavni državni odvjetnik sutra postane Turudić, taj isti Turudić može onda nakon toga spakirati još jedan kazneni postupak gdje vam se zapriječi još 3 godine zatvora jer ste ukazali kojim radnjama se do sada krše vaša prava, kad govorimo tehnički. A onda i o drugim stvarima, ako je nešto nejavno, nejavno znači da se o tome ne iznose informacije, nema priopćenja za novinare, ali nejavno i tajno nisu dvije iste stvari. Nejavno i tajno nisu dvije iste stvari. Tajno znači da se stvari rade in kamera, da se ništa ne smije pustiti van. Nejavno znači samo o tome ne obavještavaš javnost. A mi sada nešto što je nejavno pretvaramo u itekako tajno jer za to priječemo kaznu zatvora od 3 godine, kao za krađu.
Dakle, nemojte me zezati. Dakle, ovo je potpuno izvan svake pameti. I pogotovo kada znamo zašto je do toga došlo. A do toga je došlo zato što je Andrej Plenković u jednom novinskom tekstu pročitao inicijale AP, pročitao prezime Milić, pročitao prezime Katičić, pročitao ime Zoltan, ne onaj Kabok, i onda dođemo do toga da se ovo donosi samo zato jer se lik i djelo voljenog vođe dovode u pitanje. Dobro, pa to ne dolazi u obzir. I to su stvari o kojima moramo progovoriti. I moramo od Ustavnog suda zatražiti da ako se neko poigrava sa slobodom pojedinca i slobodom građana, onda Ustavni sud o tome da pravorijek. A ako Ustavni sud neće reagirati, i ovo je jedna od stvari o kojima će odlučivati hrvatski građani na izborima, i ovo je jedna od prvih stvari koju ćemo promijeniti. Jer ovako kazneno djelo u hrvatskom kaznenom zakonu ne treba postojati. Dobro, premijer navodi da mnoge države imaju i rigorozni dio, rekao je čak, čini mi se, 23 članice. Ja živim u Hrvatskoj. Mene zanima Hrvatska i mene zanima kako će se u ovoj zemlji provoditi zakoni i kako ćemo u ovoj zemlji živjeti. I ja želim da u ovoj zemlji, ako netko krši zakon, ako netko krade državni novac, novac hrvatskih građana, da se o tome, pogotovo u onim situacijama kada državna tijela ne reagiraju na vrijeme, o tome može slobodno progovoriti. I da se o tome sazna, pa ako već istragu ne provode na adekvatan način policija i oni koji bi to trebali, e onda da mediji odrade njihov posao, pa da se barem tada reagira. Kogod bio u pitanju, iz koje god političke opcije dolazilo, pa makar se to sutra i meni obilo o glavu. Zato što to što se sada radi i što se želi napraviti nije u redu. A kazali ste da ćete to primijenjati ako ćete biti u prilici, ako se naravno ovakva odredba usvoji u Saboru. S druge strane, najavili ste to isto i ako Turudić bude izabran za glavnog državnog odvjetnika. Mislim da je vrijeme da mi koji se bavimo politikom i koji idemo na ove izbore vrlo jasno odgovaramo na pitanja što ćemo nakon njih raditi. Hrvatski građani to moraju znati. Ako za nekog smatram da je toliko loš da bi njegov izbor na čelo državnog odvjetništva bio štetan, poguban za Hrvatsku, pa onda moram i reći da smatram da postoje argumenti da se on nakon što za to dođe vrijeme, kad za to dođe prilika, dakle odmah nakon izbora, razriješi. I to je legitimno. Biće sljedeći tjedan saslušanje. Tako što je. Će vama biti... Postavit ćemo pitanja vezano što uz... Što vam je ključno? Mislim, prepoznajete li uopće među ovom četvoricom kandidata nekoga ko ne. Bi... Svi su podjednako loši. Ne. Nisu svi, ne. Daleko od toga da su svi podjednako loši, ne. Jedan tu definitivno odskače. Razdvojio bih na dva kandidata koji su se već kandidirali i rekao bih nije baš postojao neki interes da se podrže, i na ovu dvojicu Kalabrića i Turudića koji dolaze. Dolaze i u medijima su prikazani kao potencijalni odabir. Kod Kalabrića moram priznati da sam razočaran sa njegovim programom. Čitao sam dio koji se odnosi na rad USKOK-a i na borbu protiv korupcije. To je toliko opće i toliko nekonkretno. Imat ćete priliku izravno pitanje, pa možda vam... Pitanja, ali sad vam govorim o onome što je čovjek napisao u svojem programu. Dakle, on je taj program predao u svoju prijavu. Dakle, legitimno postaviti pitanje isto kao što sam postavio pitanje Zlati Hrvoj Šipek prije 4 godine, zašto se politička korupcija u njenom programu ne spominje. Odgovor koji je dala je bio potpuno nemušt. Onda smo u 4 godine nakon toga vidjeli da se u programu politička korupcija nije spominjala jer se ona s njom nije htjela boriti. Vidjeli smo to u slučaju Žalac. Dakle, ja sada gledam šta piše u programu i vidim da u slučaju Kalabrića taj program u dijelu koji se odnosi na korupciju, a to je rak rana Hrvatske u ovom trenutku, je naprosto općenit. Ispod razine koja bi bila na fakultetu seminarski rad iz kaznenog procesnog prava. Ispod te razine. A u slučaju Turudića, čovjek je jasno rekao da je on u svojem djelovanju određen HDZ-om. On jasno politički nastupa i istupa. On je svojedobno, pa ja sam s njim sudjelovao u nekim političkim emisijama. Ja sam s njim sudjelovao u Otvorenom, gdje smo mi razgovarali o političkoj temi. Konkretno tada se radilo o tome hoće li se sankcionirati netko ko dovodi u pitanje istinu o Domovinskom ratu. Znači, vi i ja sada razgovaramo, ja kažem nešto što bi cijenjeni Turudić kao glavni državni odvjetnik smatrao da narušava njegovu istinu o Domovinskom ratu, on bi mene nakon toga kazneno gonio. Ej,
Dakle, to je doslovno bilo tako. Bio sam tamo, sjedio sa čovjekom, postavljao mu pitanja, nisam mogao sebi doći. Taj čovjek danas želi biti kandidat za glavnog državnog odvjetnika. Nakon toga imamo situacije gdje se on otvoreno druži sa ljudima protiv kojih se vode kazneni postupci. On ne krije svoje prijateljstvo sa čovjekom koji je bjegunac od hrvatskog pravosuđa. Mislite li, dobro, Turudić u svakom slučaju jedno osebujan sudac i to je pokazao tijekom svoje karijere, voli medijske istupe, međutim, mislite li da je on jednostavno odlučio malo vidjeti bez miga ovog čuvenog? Teško. Jednostavno imao ambiciju da... Mislim, teško. Ili... Teško mi je to vjerovati. Ali činjenica je da sljedeći tjedan ćemo ih saslušavati i postavljat ćemo im pitanja i tražit ćemo od njih odgovore. Dobro, koliko je po vašem mišljenju isto izvjesno da se ne zabere nitko? Ja mislim da bi to bio u slučaju ovih kandidata najlogičniji odabir, ali isto iz razloga da razbijemo taj ciklus gdje se na kraju mandata vlade bira netko ko bi ipak trebao provoditi kaznenu politiku države. I onda se neminovno nad svaku osobu koja će biti izabrana i da je najbolja bi se nadvila sjenka da je izabrana u sumrak političkog mandata. Dobro, treba li uopće mijenjati način izbora glavnog državnog odvjetnika da se izbjegne upravo i ova utjecaj politike? Mi imamo dio koji se odnosi na pitanje većine i stvarno mislim da bi trebali razgovarati o tome da se i tu uvede dvotrećinska većina. Znam da bi to bilo teško, ali mislim da bi osiguralo da ipak dobijemo bolje kandidate nego što imamo u zadnjem ciklusu, u zadnja dva cikluse nego što ćemo najvjerojatnije imati sada, ali isto tako cijela ova šarada koja je napravljena sa javnim pozivom i tako dalje, to je potpuno nepotrebno. Dakle, to je potpuno nepotrebno. Ako smo stavili u domenu vladi da predlaže, a saboru da bira, onda vlada nek dođe sa prijedlogom, nek predsjednik vlade obrazloži zašto tu osobu predlaže, mi tu osobu saslušamo, nakon toga raspravljamo u Hrvatskom saboru i donesemo odluku. Vidjet ćemo kako će to proteći, barem što se tiče sljedećeg tjedna. Vidjeli smo isto tako kada su ove ekonomske teme u pitanju. Valovi štrajkova se najavljuju. Između ostalog i suci su najavili zbog neispunjenog obećanja o donošenju cjelovitog zakona o njihovom položaju, njihovim plaćama. Liječnici su najavili također. U međuvremenu isto se pregovara i oko uredba i koeficijenata vezano uz izglasani zakon o plaćama u državnim javnim službama. Koliko je izvjesno zapravo da se u izbore uđe s nekim velikim prosvjedima? Koliko će sada zapravo sve te skupine, znajući između ostalog i da su izbori biti snažni u svom pritisku, da se izbore za svoja prava što bolje. Kada 7 godina nisi rješavao probleme za koje znamo da postoje, onda je jasno da će te ti problemi sačekati prije izbora, jer ne možeš izbjeći njihovo rješavanje. Toliko su veliki, toliko su nagomilani da se problemi moraju riješiti. Danas sam čitao odličan tekst gospođe Jagode Marić gdje objašnjava kako je zbog problema sa koeficijentima došlo do toga da bi plaće određenih ljudi u javnim i državnim službama bile ispod granice minimalne plaće, pa se onda to rješava privremenim dodacima. Dakle, da država izbjegne da ona sama krši propise koje je donijela, rješava neke stvari privremenim dodacima. Pa to je van svake pameti. Dobro, ali ovaj zakon godinama, zapravo mijenja... Godinama se bio to... Bio je nered strašan i uredbe... Nered je i danas. Pa pogledajte koliko samo izuzetaka od tog od pravila će biti i dalje. Koliko je, ne znam ni napamet. Ali sve su vlade radile kaos upravo s tim... Dakle, mi sada govorimo... Mi sada govorimo o zakonu koji je donijet i onome što slijedi nakon toga. Ono što se trenutno događa je da je vlada pokušala primijeniti načelo zavadi pa vladaj. Nije pregovarala sa svim sindikatima o svim koeficijentima, nego je pokušavala sa ovima ovako, sa onima onako i dovela se u situaciju da drugi polude kad vide koliko je ko dobio i da se osjećaju zapostavljeno. Oni koji svakako imaju pravo, po mojem mišljenju, biti razočarani su prije svega službenici u pravosuđu. Oni koji su štrajkali i koji kao da su sada kažnjeni zbog toga što su štrajkali načinom na koji su tretirani od strane vlade. Što se tiče sudaca, razumijem
iako je potpuno neprimjeren onaj dio di prijete da neće sudjelovati u izbornom procesu, što sam rekao. To je stigao nekog od udruge hrvatskih sudaca da oni okay. to nikad nisu izjavili. Okay. S druge strane, onda... premijer je najavio da će promijeniti, ako treba, i zakon prema kojem suci neće biti onda okay. ako je to dio tako, procesa ako je to u izbornim povjerenstvima. Ja sam ja sam o tome jučer govorio i Dobronić je o tome govorio. Preventivno onda nek se kaže, to je neprimjerena prijetnja, ako je nije bilo, ispričavam se. Međutim, poseban tu problem je kod liječnika. Od početka Plenkovićevog mandata do danas 750 liječnika je napustilo Hrvatsku, od toga 150 prošle godine. Više nego ikad do sada. Dakle, mi se suočavamo sa egzodusom liječnika, ne više iz hrvatskog zdravstvenog javnog sustava u privatni, nego iz Hrvatske kao takve. Nas sutra nitko, mislim, neću reći nitko, ali pitanje je tko će nas liječiti. U javnom zdravstvu vlada kaos. Zbog toga što mnoge stvari zbog Beroševe nesposobnosti ne funkcioniraju. I ljudi odlaze iz sustava ne samo zbog plaća, nego zbog toga što se ne zna ko pije, ko plaća, kada će raditi, kada će dežurati i brojne druge stvari su vrlo problematične. I mi se naprosto dovodimo u situaciju da u trenutku kad nam stanovništvo rapidno stari, kada je sve više onih koji trebaju zdravstvenu zaštitu, ima sve manje onih koji će ju pružati i oni koji ostanu u sustavu javnog zdravstva bivaju sve opterećeniji i opterećeniji. I normalno je da u takvim situacijama postavljaju zahtjeve da ih se kompenzira barem kroz dio koji se odnosi na financije. Ali to naprosto nije dovoljno. Treba će nam puno više posla u sređivanju zdravstvenog sustava nego rješavati samo vrlo plaće kratko, da bi se egzodus zaustavio. A vrlo kratko, s obzirom na sve ovo što vi kritizirate, smatrate da je loše, da je su nagomilani problemi, je li vas toga na neki način strah ili se pribojavate? Onda što biste vi zatekli da dođete u priliku biti ti koji će pa SDP već, imati vladu? SDP je već dva puta dolazio u priliku obnašati vlast u Hrvatskoj. Dobio je povjerenje i odgovornost upravljanja državom u trenucima kada je u državi bilo loše. Mi smo taj posao radili i mi se tog posla ne bojimo. Ja sam izuzetno sretan da u sebe imam ljude za koje znam da se na njih mogu osloniti, jer neki od njih su se i sami nalazili, recimo Boris Lalovac, da spomenem samo jednog, u takvoj situaciji kada je trebalo sanirati štetu koja je nastala prije. U Hrvatskoj se toga nakupilo. I ako će svi baciti koplje u trnje, onda ovoj zemlji nikada neće biti bolje. A ja sam duboko uvjeren da ovo može biti fantastična zemlja ako se njome počne upravljati kako treba. Resursi koje mi imamo na raspolaganju su ogromni. Ali da se ne krademo međusobno, da ih iskorištavamo u korist svih naših građana, e to je ono što nam treba i to je ono što mi u SDP-u znamo da možemo napraviti. Treba u to uvjeriti i birače. Naravno, to je posao koji nas čeka. Hvala vam lijepa za danas. Hvala vama na pozivu.